Pozdrav svima, ja sam Tvrtko, javljam se iz Enzita trgovine. Novost koju vam danas predstavljamo, to je ovaj ljepotan, znači novost na tržištu, to je Hurom H200 model. Ono što je kod ovog modela specifično je to da je u biti ovo prvi Huromov model koji je rađen sa ultra velikim otvorom za ubacivanje voća i povrća i ono definitivno što resi ovaj sokovnik, jer mislim da uistinu je sokovnik s najvećim otvorom općenito na tržištu. Uzbuđen sam jako zato što uistinu ovo je unboxing prvi puta, znači sokovnici su nam stigli danas i nismo još niti jednog raspakirali, tako da imate čast zajedno sa mnom da se uvjerite što se u ovoj kutiji nalazi. Kutija je malo veća nego što su inače klasični ovoga Huromovi sokovnici dolazili, za nekakvih 10 cm viša, jer vidjet ćete ovaj ljepotan ovoga je uistinu velik. Ono s čim se prvo susrećete prilikom otvaranja kutije, to su recepti i to je ovoga fantastična njihova nova knjižica s receptima i s uputama na svim jezicima, uključujući na hrvatskom. I da vidimo što se ovdje skriva. Ogroman je. Ta-na-na-na. Wow. Fantastičan je. Ovo je, pretpostavljam, posuda za pulpu. Ćemo staviti ovdje. Treba doći iza. Ono što su genijalno kod ovog modela, kod modela ovog Hurom sokovnika napravili, to je da posuda za pulpu u stvari nalazi se unutar same baze, odnosno iza od sokovnika, tako da u stvari ovdje se nalazi veliki otvor na komori, tako da u biti sva pulpa vam ide iza, ne stoji ovoga posuda ispred. Ovdje smo u stvari još imali ovaj model sokovnika, također dolazi znači s dva sita, sa sitom za bistri sok i za gusti sok. Posuda za sok. I ono što je normalno, tu se ovoga nalaze i potisnik koji je nešto drugačiji kod ovog modela sokovnika, pokazat ću vam i zašto. Prethodni modeli, odnosno prethodni potisnici su bili onak dosta elipsasti, ovaj je okrugao i četkica normalno za čišćenje. Sad dolazimo do najzanimljivijeg dijela. A to je komora od Huroma H200. Ono po čemu se Hurom H200 razlikuje od prethodnih modela, znači to je ova stavka tu dole, znači otvor za pulpu koji prilikom čišćenja, znači u biti doslovno ga možete cijelog rastvoriti tako da se puno lakše ovaj sokovnik održava. H200 su radili po principu da ga u biti napravljene kao spoj između Huroma H100 i HAI modela koji jeste imao prije veliki otvor. Tako da su sita i cijela tehnologija cijeđenja korišteni kao iz modela H200. Zato u biti imamo ovo fantastično sito koje se u stvari sastoji samo od dva umetka i na takav način se doslovno samo rasklopi, lagano se pere. Zbog toga je definitivno sokovnik najlakši za čišćenje i ono što svi smo čekali, a to je ovo. Znači, u ovu komoru bi otprilike trebalo stati minimalno kilogram voća i povrća, tako da vi doslovno, znači, pozicioniranjem savršeno sjeda. Ovoga nema nekakvih pretjerani borbi, znači da vam komora sjedne. Vi doslovno, znači, možete stavljati unutra namirnice, otvor je fakat ogroman, znači mislim da velike jabuke, naranče stanu ovoga bez problema. Ono što smo spominjali, znači ovaj mali potisnik, znači gore također je prisutna rupa, znači vi možete za vrijeme cijeđenja ubacivati i manje namirnice, znači recimo nekako lišće, celer, rajčice, bobičasto voće, međutim za sve ostalo tu je prisutan ovaj veliki otvor. Također otvor za sok je skoro duplo veći nego kod prethodnih modela, a ono što je zanimljivo kod ovog sokovnika u biti to je oštrica koja se rotira zajedno s vikom za cijeđenje. Na takav način u biti ovaj sokovnik sam sebi usitnjava namirnice i cijedi ih i pretvara u fantastičan sok. To je u stvari po pitanju paketa sve što nam se unutra nalazi. Znači, veselim se ovoga cijeđenju danas koje ćemo odraditi na njemu da se uvjerimo u kvalitetu soka.
Ali evo, to je to. Vidjeli smo sve što se nalazi u kutiji i vjerujem da će definitivno ovo biti Huromov model sokovnika koji će napraviti velike promjene na tržištu. Pratite nas definitivno na našoj stranici www.enzita.hr. Da, tamo možete u biti sve detaljne ovoga podatke o ovome novom modelu sokovnika pronaći i to je to. Pozdrav svima!